Drvo će ostati možda najbliži materijal kojim će Grgas izraziti potragu za smislom života i veličinom čovjeka. Svladao je kakvoću orahova drva, akacije, lipe, trešnje, tisovine i masline. Prvi je iskaz želja za postignućem duhovnosti unutar materijala i forme. Tu je postigao lirsku analitiku, osobito ženske figure. Djevojka s cvijetom izvedena je u orahovu drvu, koje savršeno odgovara figuri djevojke nalik na karijatidu skrušenosti. Tople, glatke, napete voluminoznosti, ustrojena valovljem prirodnoga orahova tkiva, plijeni sjajnom površinom, skladom i poetskim iskazom. Djevojka na ognjištu od trešnjina drva volumenom je slijedila neobično vješto izvedene linije, čije vijuge putovanjem iskazuju samu materiju, a kontrapunkt blistavo izglačanoj plohi predstavlja kosa izvedena impresionističkim udarcima dlijeta. Ženski likovi ističu se često jedrinom, nabubrenošću rubensovske voluminoznosti, a Grgasov rukopis odaje počast životu i ljepoti. Uvijek je to lirska interpretacija, poetska imaginacija arhaičnoga i arhetipskoga ženskoga lika, koji u sebi čuva uspomenu na majčinstvo. U stilizaciji, ovisno je od materijala ili ideje, savršenstvo postiže slijedom gotovo secesijske vitkosti i apstrahiranja. Oliva u tamnini maslinova drva suprotnost je jedrim rustikalnim ostvarenjima. Slijedeći formu drva, kao slutnja izranja metafizički lik u snažnoj sugestiji ljepote same materije. Umjetnost majstora Grgasa nastavlja se na dijela stiliziranih Meštrovićevih i Kršinićevih skulptura, ali vlastitim rukopisom. U njemu ćemo prepoznati i četvrtu dimenziju, vrijeme. U aktu čekanje ono je skriveno pod slapom spuštene kose, zgrčena tijela koje osjeća protok vremena i donosi intimu osame. Djelo je u bronci, javni spomenik u Zagrebu. U drvu je Grgas ostvario u stilskom oblikovanju figuraciju, ekspresivnost, stilizaciju i naznake apstrakcije. Kamen otvara drugi dio opusa kipara Grgasa. Na prvoj samostalnoj izložbi figura Dolazak proljeća, danas u Nizozemskoj, pobudila je zanimanje junonskim oblicima i specifičnom kompozicijom. Djevojka rukama obavija koljena i čeka. Jednostavnost, zatvorenost volumena, elementarni govor tijela. U Nizozemskoj je isklesao i kip Pogledu sunce. Njegov brončani odljev nalazi se danas u Biogradu. Djevojka kleči visoko uzdignutih laktova i pogleda uprta u nebo. Paralelizam linija vanjske forme poigrava se svjetlošću, a lik podsjeća na mitske boginje. Figura se doima snagom i dramatikom. U mramornoj čežnji, nevelikoj skulpturi, koja podsjeća na Rodenovu Danaidu, obrnuta položaja,
kipar se igra blistavim kristalima mramora, svjetlom i sjenom, glatkoćom tkiva, a podnožje oblikuje rustičnim zrakastim udarcima dlijeta. Kamen je izgubio hladnoću, ispod oplošja diše zatočena misao. Bronca je sugestivan materijal, otporan na atmosferi lije. U tom je mediju Grgas ostvario niz skulptura kao i javnih spomenika. U ciklusu Kosorozi posebnost je složena kompozicija i odstupanje od govora figurativca. Snažna, napeta forma u kovitlacu tijela tvori mitsku sliku. Javni spomenici rasuti diljem lijepe naše i svijeta znamenite su povijesne osobe. Čabar. Pred dvorima smo Zrinskih. Nedaleko stoji bista Petra Zrinskog. I Vladimira Nazora. U javnim spomenicima Grgas je kroničar, pronicatelj ne samo osobnoga, nego i narodnosnoga, sudbinskog trajanja. Takav je spomenik u Malom Lugu. Žrtva domovini ili pijeta. Ujedno je sakralno djelo, jer sadrži onu vječnu ljudsku bol. Majka oplakuje sina. Lik majke nalik je na bogorodice s hrvatskih predromaničkih crkvica, a njih dvoje signum su najvrijednijega u svemiru, ljubavi majke prema djetetu. Reljefi na podnožju obrađeni su morfološki izlomljenim plohama, simboličnim nemirom. Najveća po dimenzijama javna je figura orača u Vrani pokraj Biograda. U njoj je izražena sva dramatika i ozbiljnost rada koji je izdigao čovečanstvo. Jednostavna kompozicija, tijelo zapeto u luku, lice mladog orača i plug koji uranja u zemlju. U Benkovcu su njih dvoje, Bukovčan i Kotaranka, dug rodnome kraju. Narativno i epski pripovjedaju povijest. U narodnoj nošnji stamena postava, gipkoga kroka, hvataju se ukolo dok im na prsima zveckaju puceta i dukati. Suvremeno u skulpturi je način obrade plohe, ekspresivna površina, bez retorike. Osnovna misao snage i dostojanstva, simbolika su hrvatskoga juga, kome majstor duguje sav umjetnički eros. Zadar je kipar Grgas obogatio spomenicima. Tu je reljef liječnika Antuna Drešćika. Poprs je glazbenika Blagoje Berse. I lik Bukovčanke. Ponekad javne skulpture nadmašuju svojim gabaritima ljudsko tijelo. Tako